Cijela ova ekipa praktično je naša. Doveli smo samo Gorana Filipovića iz Splita te Amerikanca DJ Fener. Naš najstariji igrač ima 23 godine. Poslije se na njih nadovezuju i oni malo mlađi, pa smo u ovom sastavu 2 sezone. Ovo je jedini ispravan put, odnosno kako klubovi u malim sredinama mogu funkcionirati, kazao je predsjednik košarkaškog kluba Široki Igor Jelčić, predstavljajući ovogodišnje košarkaške prvake BiH. S nama su mladi košarkaši HKK Široki i budući reprezentativci država Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Pa dečki, da nam se predstavite za početak. Ja sam Josip Čović, igram za juniore HKK Široki. Ja sam Gabriel Čolak, isto igram za juniore HKK Široki. Ja sam Lado Zado, također igram za juniore HKK Široki. Dominik Vujanović, također za juniore HKK Široki. S nama je sada trenutno trener Damir Vujanović. Čuli smo uvodnu najavu, čuli smo da je ekipa dosta mlada, ekipa iz mladog pogona košarkaškog kluba Široki, ekipa koja je prošla kroz vaše ruke, slikovito rečeno. Da li su već neki od ovih igrača koje vi sada trenirate dobili poziv da se priključe seniorima u pohodu na ABA 2 ligu? Trenutno iz juniorskog pogona je samo Marko Bošnjak priključen seniorskom timu, što ne znači da kroz naredni period neće još netko od juniorskog tima biti priključen iz razloga što dosta njih je obavezan u reprezentacijama mlađih kategorija kako Hrvatske tako i BiH. To su sve talentirani momci koji su ove godine pokazali jedan vidan napredak i sigurno da zaslužuju da budu u fokusu seniorskog tima. Dugo ste među njima, trenirate ih iz dana u dan sa svojim kolegama Bilnovcem, Lugonjom, Jelićem i Penavićem. Iako su mnogi dokazali i upali među elitu, kakve su nove generacije koje tek uhodavaju i pokazuju li trud i želju da isteče pred nekoliko tisuća navijača? Svakako da u omladinskom pogonu je uvijek bilo talentirane djece, tako ima i ove godine, što sami pokazatelj da imamo 4 igrača koji su pozvani u reprezentaciju kako BiH tako i Hrvatske i sigurno da se i njima ovo finale sa Sparsima i sama atmosfera oko seniorskog tima im je dala jedan dodatni motiv da rade više, jer ipak pokazalo se da Široki kao klub pruža mlađim igračima priliku da se dokažu i na njima je da nastave da rade i da dođu tamo gdje su danas braća Drežnjak i ostali momci iz seniorskog tima. Kada smo kod navijača, moramo ih pohvaliti jer ovo što su oni odradili je za svaku pohvalu u navijačkom smislu. I želja svakog sportaša da ima ovakvu podršku s tribine. Isključivo su dečki iz vaših omladinskih pogona. Koliko ste zadovoljni njihovom igrom na tribini? Svakako da je bilo lijepo pročitati na svim portalima kakva je atmosfera vladala kako za finalnu utakmicu, tako i polufinalnu. Tu treba pohvaliti prije svega Milu Čolića koji je seniorski igrač, bio dugo ozlijeđen, imao mononukleozu i nije bio u kadru seniorskog tima, međutim uspio je pokrenuti nešto što je stvarno pokrenulo lavinu navijačkih i rekvizita i navijanja kroz polufinalnu i finalnu seriju. Uspio je organizirati sve igrače iz juniorskog, kadetskog, predkadetskog uzrasta našeg kluba i oni su stvarno pokazali da se u Širokom može navijati fer i korektno i da atmosfera može biti uzavrela i stvarno treba čestitati kako našim momcima koji treniraju, tako i Mile Čoviću koji je uspio sve to nadgledati i bio im praktično vođa jer je ipak bio najstariji među njima. Tako da koliko god su oni prisutni na parketu naše mlade kategorije, ove godine su pokazali koliko vole klub, koliko su zajedno sa seniorskim timom, zajedno što se kaže unutra i dišu ko jedan. Ipak mislim da je sva ta ljubav prema klubu, ljubav prema košarci, kako seniorskog tima, tako i ove djece ukupno donijela sve ovo da možemo pričati o jednom velikom događaju koji se dogodio u Široku. Juniori i izabranici trenera s kojim upravo radimo intervju Damira Vujanovića u finalu prvenstva BiH protiv Sparsa iz Rinskog zauzeli su 2. mjesto. Kako ste zadovoljni njihovim uspjehom?
Pa jako sam zadovoljan iz razloga što smo ove godine praktično bez jednog igrača sa strane Široki uvijek dovodio iz okolnih mjesta po jednog, dva igrača. Evo to je primjer iz seniorskog tima gdje su braća Drežnjak došla iz Mostara, Čolak iz Ljubuškog, Zubac iz Čituka. S njima smo radili kroz omladinske pogone i došli smo tu gdje jesmo. Međutim, ove godine se poklopilo da juniorska ekipa su sve momci iz Širokoga i bez obzira što nam u završnici raspored nije išao na ruku jer smo morali odigrati 4 utakmice u 48 sati sa jednim te istim kadrom, zadovoljan sam što smo osvojili drugo mjesto jer smo čak u polufinalu izbacili favoriziranu Slobodu i tu su momci pokazali da se na njih može računati. Odigrali su jako dobre dvije utakmice u juniorskoj protiv Sparsa iz Rinskoga, bez obzira što smo imali nešto povrijeđenih igrača, ali su pokazali jednu finu košarku i svi su ih uspoređivali sa seniorima, da igramo moderno, brzo i agresivno kao što igra seniorski tim i sigurno da moram biti zadovoljan. Pogotovo jer nakon tih finalnog turnira mnogi momci su dobili poziv za razne reprezentacije BiH i Hrvatske i mislim da je to njima jedna velika nagrada i zadovoljstvo. Rekli ste, mnogi su dobili pozive za reprezentacije, tu su reprezentacija Hrvatske i reprezentacija Bosne i Hercegovine. Možete li nam predstaviti sve igrače koji su dobili pozive za ove sve reprezentacije? Pa evo ovako, što se tiče poziva, znači Josip Čović je dobio poziv na pripreme reprezentacije U18 Hrvatske, tako da to mu je prvi put da ide na pripreme i sigurno da taj završni turnir Lige mladih mu je pospješio to da se priča o njemu jer je izuzetno talentiran i marljiv dečko i mislim da može daleko dogurati. Isto tako Dominik Vujanović je dobio poziv za U16, pripreme U16 reprezentacije Hrvatske. Zatim Vlado Zadro je na širem spisku U18 BiH reprezentacije i Gabriel Čolak je na spisku U16 BiH reprezentacije. Tako da praktično u 2 godišta, 2001. i 2003. imamo 4 momka koja ove godine sudjeluju u nekim akcijama kroz BiH i hrvatsku reprezentaciju i to nam sigurno mora biti zadovoljstvo i nama trenerima, a isto tako i igračima i jedan dodatni motiv da treniraju još jače, još više da bi dostigli ono što su njihovi prijatelji iz seniorskog tima uspjeli napraviti. Po svemu ovome i brojnim uspjesima do sada, znači nema potrebe uopće strepiti narednih godina da bi košarkaški klub Široki mogao biti među najboljim košarkašima na širem području, ne samo Bosne i Hercegovine, nego i Europe. Pa čujte, mi imamo sada tu u seniorima jednu mladu ekipu koju sigurno ako uspijemo zadržati na okupu da će pokazati da je kvalitetna i da će napredovati. Isto tako sigurno da u mladinskom pogonu ima dovoljno kvalitete da danas sutra neki od ovih momaka mogu zamijeniti dostojno igrače koji su sada u seniorima. Na momcima koji su u juniorskom pogonu i kadetskom sigurno da je vrijeme pred njima i da oni moraju još puno toga raditi, ali mislim da imaju dovoljno talenta i prostora i uvjeta u košarkaškom klubu Široki da mogu postići velike rezultate. Hvala treneru na ovom intervju. Hvala vama. Josipe, Hrvatska U18 reprezentacija. Nakon svih ovih godina, nakon uspjeha sa mlađom ekipom, što za vas ovo znači? Pa ovaj poziv je za mene prije svega jedna velika čast i ponosan sam što mogu braniti boje hrvatske reprezentacije i to je kruna cijelog rada kroz cijelu sezonu u kojoj smo i u mlađim kategorijama osvojili prvenstvo Herceg Bosne pod vodstvom trenera Damira Vujanovića. Vlado, što za tebe znači ovaj poziv za reprezentaciju? Ovo mi je prvi poziv, bilo je kupljanje za BiH reprezentaciju, ovo mi je neki poticaj za nastavak u radu, da se dokažemo pred drugim igračima iz države. Gabriele, vi ste dobili poziv za BiH U16 reprezentaciju. Što za vas znači ovaj poziv? Pa ovo mi puno znači, prvi put sam pozvan u reprezentaciju Bosne i Hercegovine. To mi je jedna nagrada za sav moj rad. Tijekom ove sezone bilo sam 2 okupljanja, jedno u Mostaru i u Sarajevu. Bio sam na širem spisku, sada je bio međunarodni turnir u Travniku gdje je bio 15 kandidata i tu
mislim da sam odradio jako dobar turnir i nadam se pozivu u Sarajevo gdje će biti 35 dana priprema za Europsko prvenstvo. Ok, Dominik, ti si već nastupao za reprezentaciju Hrvatske, sada si ponovno pozvan u reprezentaciju U16. Reci mi što to za tebe znači i što bi to predstavljalo za budućnost tvog košarkaškog poziva? Pa za mene je to jedna velika privilegija i kruna na ovu cjelokupnu sezonu gdje smo u Širokom završili na prvenstvu Bosne i Hercegovine, drugi sa juniorima, treći sa kadetima. Prvenstvena nagrada za moj rad i za rad kluba, naravno. Ovo što se do sada sve dešavalo u klubu je nevjerovatno, znači nitko nije vjerovao ni u nas, ni u seniore, ni u kadete, da se to uopće može napraviti. Reprezentacija, daćemo sve od sebe da napravimo ono što je prošlogodišnja reprezentacija 2002. godište napravila, to jest osvojila tu evropsku krunu u Novom Sadu. Daćemo sve od sebe i pokušati to ponoviti.